9 godina je pisao, 2,5 pripremao knjigu koja sadrži oko 400 tekstova i 2000 fotografija. Poznati dubrovački novinar Boris Njavro posvetio je knjigu Dubrovčanima i generacijama koje još uvijek žive u tim ulicama. Motivacije za pisanje nije mu manjkalo. Ljubav prema gradu, kad rasteš u jednom gradu, kad rasteš tim ulicama, kvartovima, žardinima, zidinama, jednostavno činjenica da toga sjećanja nestaju, da ljudi nestaju, ajmo spasiti što se spasi da. Vječno su ljudi i mjesta kojih se sjećamo. Knjiga Ulicama grada zapravo je zbirka kolumni i su imene rubrike jednog dubrovačkog tjednika. Iako je u knjigu puno uložio, kaže kako mu nije bilo teško pisati. To je moj žir gradom. Skoro 9 godina bi ja hodao po betonama, zapisivo i na kraju to ukomponirao i dobili smo tu moju rubriku, kolumnu Ulicama moga grada iz koje izašla je ova lijepa knjiga koju jedva držim. Mislim, nestaje čeljade, samim odlaskom čeljade nestaju navike, betule, igre, dječje, priče i tako dalje. To nedostaje i to će nedostajati sve više i više. Autor knjige predstavlja kao monografiju o gradu i kroniku događanja kroz 9 godina. Predgovor je napisao Luko Paljetak, a na predstavljanju je istaknuo kako je iznimno važno pamtiti imena ljudi, jer ona prva iščeznu iz pamćenja. Kino Sloboda bilo ispunjeno zainteresiranima za knjigu, a događaj je uveličala i Klapa Kola Fijaka. A svakom je svakom.